Nikada do sada gradišćansko-hrvatska dica u Austriji, Ugarskoj, Slovačkoj i Moravskoj nisu dostala u ruke školsku knjigu o povijesti i socijalnom razvitku svoje narodne grupe. Ovo je pokus prigranično dati pregled o povijesti gradišćansko-hrvatskoga i hrvatskoga naroda, ne gledeć u kojoj srednjoeuropskoj državi danas živu. Pomoću postavljena odgovarajućega materijala i podlogov o gradišćanski Hrvati sa strane HKD-a, mogao je profesor Miroslav Šašić iz Zagreba stvoriti jedan pregled povijesnog razvitka gradišćansko-hrvatske narodne grupe u ovom pograničnom prostoru. To je povijest u smislu zajedništva Europske unije, prik granic po načelu skupnosti europskih regija, po kulturi, povijesti i dugoj skupnoj tradiciji.